Stvarno sam dosadan s tim, ali uporno se kaže isplati, pa jednog dana možda zavlada red na našim prometnicama. Divimo se navikama i idejama naših vozača. Znači, ovo je ta četvorotračna prometnica na samom ulazu u Veliku Goricu. Ja ne znam zašto, ali mnogi vozači shvaćaju ili misle da je to autocesta, pa tom brzinom i prilaze raskrižju na samom ulazu u grad. A i zanimljivo je vidjeti te vozače i njihove, kako to danas mladi vole reći, multitasking vještine, jer onda primijetimo mlade dame koje dok se automobil kreće stignu još i tipkati poruku na pametnom telefonu, popravljati šminku. Evo, muškarci, za sad to kod njih nismo primijetili, ovo sa šminkom, ali da koriste mobitele obilato dok voze i ulaze u grad velikom brzinom.